Poštovane porodice ubijenih, uvaženo sveštenstvo, predstavnici organizacija udruženja odbrambeno otadžbinskog rata, predstavnici institucija, srpski član predsjedništva BiH, ministre, načelniče i načelnici, narodni poslanici, ministri, sve vas pozdravljam, sve okupljene. Prošle su tačno 3 decenije od stravičnog zločina u ovom do tada pitomom i mirnom posavskom selu. Sjekovački masakr prvi je masovni ratni zločin na teritoriji BiH i nesumnjivi akt agresije u kojoj su učestvovale i regularne jedinice druge države. Zločin protiv mira, zločin nad komšijama, mještanima i nedužnim civilima, kojima je srpsko ime i prezime bila jedina krivica, a i presuda. Prvog dana napada, ili preciznije rečeno, prvog sata, ubijeno je 9 civila. Među njima su Vaso, Milan, Petar i Jovan Zečević. 3 sina i suprug Milje Zečević, starice u čijem majčinskom bolu je sabrana sva tragedija, ne samo Sjekovca ili proteklog rata, već i svih ratova i stradanja od kako je svijeta i vijeka. Sa neopisivom, ali dostojanstvenom tugom, Milja već 30 godina nosi svoj ovozemaljski krst. U temelje Republike Srpske, naše Republike Srpske, ugrađeno je sve što je imala i to ne smijemo nikada zaboraviti. Koliko god navikli na nepravdu i selektivni pristup prema žrtvama u BiH, postoje stvari sa kojima nikada nećemo moći da se pomirimo. Sudbina Sjekovca, porodica Zečević, Milošević, Bačić, Kušlić i drugih nikada nije dobila odgovarajući epilog pred pravosudnim organima i međunarodnom javnosti. Tih porodica, kao ni mjesta u kojem smo danas okupljeni, nema u presudama Haškog tribunala, iako su dostupni brojni dokazi, imena žrtava i zločinaca, kao iskazi preživjelih svjedoka. Nije ih bilo ni u silnim izvještajima samozvanih međunarodnih pravednika koji su navodno radili na pomirenju i istraživanju ratnih zločina u BiH. Samo jedan zločinac, kako je to i načelnik pomenuo, pravosnažno je osuđen za ubistvo i zlostavljanje sjekovačkih civila. Samo jedan. Kažnjen je sa sravnih 10 godina zatvora i uskoro će biti, ako već nije, slobodan čovjek. Mnogi drugi nikada nisu ni procesuirani, iako su imena većine učesnika u zločinu dobro poznata kako javnosti i porodicama žrtava, tako i pravosudnim organima. Iako želim i trudim se da uvijek govorim o budućnosti, da govorim o pomirenju, o praštanju, odnos prema Sjekovčanima i ovim žrtvama i uopšte srpskim žrtvama, ne ostavlja nam mnogo prostora za to. Pogotovo na ovakvim mjestima na kojima bol u duši može gotovo i fizički da se osjeti. Naša obaveza je da pamtimo i da se okupljamo i ta obaveza utoliko je veća jer naših žrtava nema ko da se sjeti osim nas samih. Zbog toga je važno da čuvamo Republiku Srpsku i njene institucije jer su one jedini garant i kolektivnog pamćenja ali i našoj budućnosti na ovim prostorima. Od osnivanja Republike Srpske do danas nikada nije bilo lako niti jednostavno. Vi u Sjekovcu to najbolje znate i vama nije potrebno mnogo objašnjavati jer znate kroz što ste sve prošli. Mnogi izazovi su tek pred nama, ali uvjerena sam da ćemo ih zajedničkim snagama savladati i prevazići. Čuvat ćemo mir i stabilnost, ali jednako odlučno i naše institucije, nadležnosti i pravo da budemo svoji na svome. I upravo ovo mjesto treba stalno i iznova da nas podsjeća koliko je važna sloboda, koliko smo je skupo platili i koliko je snažno treba braniti u budućnosti. Neka je vječni pomen stradalnicima Sjekovca. Živjela naša Republika Srpska, živio naš mir i naša sloboda. Hvala na pažnji.